Za dječji osmijeh, siguran korak i blistavu budućnost ne treba mnogo. Potrebni su ljubav, nježnost, pažnja i vrijeme. U općini Novi Grad su svjesni da je potrebno i da stručne osobe nadgledaju i prate dječji rast i razvoj od samoga rođenja, a svi roditelji, nažalost, nisu u situaciji to priuštiti svojim mališanima. Zato je tu općina Novi Grad, koja već 6. godinu podržava Centar za rani rast i razvoj, kojeg implementira organizacija SOS Dječja sela BiH, a kroz čije programe je prošlo oko 1500 djece mlađe od 10 godina i isto toliko njihovih roditelja. Djeca i roditelji rado dolaze u centar. Posebna atmosfera vlada u ovom prostoru. Toplina, ljubav, smijeh, dječja graja svakodnevni su i prati svaku aktivnost. Koliko djeca uživaju i vole pažnju i posvećenost, najbolje svjedoče oni koji provode vrijeme s njima. Oni koji se trude da im pomognu i budu vjetar u leđa. Najsretnija sam nekako da vidim, nakon naša radionica traju tri mjeseca, ciklusno tri mjeseca, to iz razloga kako bi nekako omogućili svoj djeci, većini, većem broju djece, da pružu kroz naše usluge centra. Mi radimo sa djecom iz lokalne zajednice, radimo sa djecom iz SOS sela i radimo sa djecom iz marginaliziranih porodica. Naš jedan od, mogu reći, značajnijih ciljeva jeste detekcija, identifikacija djece sa poteškoćama u razvoju. Veliki je porast broj djece koji imaju poteškoće, posebno govorno-jezičke poteškoće. Naš cilj je da prije svega identificiramo problem, da nekako osvijestimo roditelje. To nam je za mene najteži i najbolniji dio ove priče, pa da ih poslije uputimo dalje. Stručnjaci u centru su bazirani na kompletno psihofizičko zdravlje mališana. Trude se da im pomognu, da im budu podrška kroz odrastanje. Prate svaki pokret, svaku riječ, svaku misao, kako bi na vrijeme reagovali i iz djeteta izvukli ono najbolje, što leži u svakom djetetu. Svi su obučeni i stručni, te reaguju na pravi način. Prepoznaju ono što je roditeljima nekada teško prepoznati. Sad najčešće poteškoće dolaze zbog takozvane ekranizacije. Tako da djeca mnogo vremena provode za ekranima, tabletima, mobitelima i da u stvari tu dolazi do poteškoće u govoru. I čak imaju specifičan govor. Onog momenta kada osvijestimo roditelje, zato u stvari je cilj da djeca budu zajedno sa roditeljima, kada osvijestimo njih, da znači treba djecu maknuti od televizije, kada vide kako raditi sa djecom, da vi možete bez mnogo financijskih sredstava, bez mnogo uloženog novca, znači samo vrijeme je potrebno i pažnja, da možete puno toga učiniti i uraditi. Centar je mjesto gdje stručne osobe godinama unatrag uz financijsku podršku općine pomažu roditeljima i njihovoj djeci, a takva praksa je nastavljena i u 2019. Za tu namjenu iz općinskog budžeta osigurano je 40.000 konvertibilnih maraka. Mi smo u lokalnoj zajednici doista postali sretni ili zadovoljni kada smo našli ustanovu koja se bavi ovim što smo mi zamislili kroz Centar za rani rast i razvoj. Mi smo to ranije radili sa nekim drugim institucijama i ustanovama i nije to bilo na ovome nivou, ali kada smo našli sagovornika ili partnera u SOS Dječja sela u Bosni i Hercegovini, da je to ono što smo mi tražili. Centar za rani rast i razvoj radi na odgoju i obrazovanju djece mlađe od 10 godina sa fokusom na djecu do 3. godine. Prilagođen je praćenju ranog dječjeg rasta i razvoja. Vrata centra otvorena su i za sve roditelje koji žele unaprijediti roditeljske vještine, sa kojima radi tim stručnjaka iz oblasti obrazovanja i socijalne zaštite, a posebna pažnja posvećena je ranjivim i ugroženim porodicama. Upravo općina Novi Grad je naš najbitniji partner, moram reći, samim tim što smo locirani na toj općini. S druge strane, općina ima veliki broj korisnika, upravo koji je nama target grupa, dakle ciljana populacija, a to su djeca. Prvenstveno djeca bez roditeljskog staranja, zatim djeca koja žive u porodicama koji su u riziku od razdvajanja, separacije, kao i sva druga djeca koja ne mogu redovnim putem zbog socijalnog statusa doći do usluga koje mi nudimo. Centar za rani rast i razvoj je jedan od projekata koje nama
nadopunjuje našu lepezu usluga koje pružamo u državi. Dakle, upravo ovo što ste rekli, sa općinom Novi Grad, uz podršku općine Novi Grad, smo uspjeli, evo, 2013. godine da taj centar otvorimo i da ga vodimo jednostavno na način kako mi to znamo. Centar za rani rast i razvoj smješten je u B fazi na Lipašinom polju u prostorijama SOS društvenog centra Herman Gmajner, koji djeluje u okviru organizacije SOS Dječja sela BiH.